Pitanja koje nas zanimaju su prije svega koliko naše visoko obrazovanje i studijski programi pomažu da se mladi zaposle, da nađu svoje mjesto na tržištu rada, koliko im naši studijski, jer znamo da je jedan od ciljeva, rekla bih i ključnih ciljeva obrazovanja, visokog obrazovanja, omogućiti uključivanje na tržište rada. Koliko zapravo studijski programi osiguravaju studentima potrebne kompetencije i znanja koje će omogućiti integraciju u tržište rada i koliko i kako uopće izgleda taj prijelaz iz sustava visokog obrazovanja na tržište rada. Toga smo 2014. godine krenuli sa prvom takvom jednom anketom završenih studenata, kasnije su slijedila i druga istraživanja. Naš je plan zapravo svake godine na nacionalnoj razini pratiti zapošljivost završenih studenata. Jako nas veseli što smo bili dijelom europskog pilot projekta, dakle Eurograduate. Upravo taj pilot projekt Eurograduate ide i dalje i ugrađen je kao jedna od ključnih inicijativa i u europskim strateškim dokumentima. Pa sada zapravo dolazim i do drugog cilja zašto smo mi to provodili, dakle ne samo da pomognemo samim visokim učilištima, nego da ti podaci, da te analize budu osnova za one koji donose odluke o potrebnim promjenama u sustavu visokog obrazovanja, tržište rada, dakle da mogu donositi te odluke utemeljeno na podacima. Samoj anketi je pristupilo 5403 studenta, neki su popunili kompletnu, neki su popunili djelomičnu, oni koji su popunili kompletnu anketu je njihova brojka 3833. Može vam izgledati da to nije neki veliki uzorak, ali u principu je, to je 10% studenta koji su završili tu godinu, a posebno bih naglasio na ovom mjestu činjenicu da trenutno u Ministarstvu znanosti, nažalost, nema podatke o svim studentima, gdje se nalaze trenutno, koji studiraju. Tako da je ovo jedna jako, jako relevantna analiza, jer vidim kroz novi zakon će se pokušati to regulirati da se mogu pratiti svi studenti. Mi trenutno ne možemo na sveučilištu pratiti sve studente koji se trenutno nalaze u sustavu.